Plenkovića, koji je rekao da će se mijenjati zakon o kaznenom postupku kako bi se kaznenim djelom proglasilo svako curenje podataka i testa. Iznenadilo me to jako neugodno. Nije gospodinu Plenkoviću smetalo kad su curili podaci o Ivi Sanaderu, o gospodinu Mamiću, o masi političara koji su prije njega bili pod istragama ili ne političara kao gospodin Mamić, pa izlazilo sve u novinama, nije mu ništa smetalo. Sad kad se počelo pojavljivati njegovo ime, sad on prijeti u biti vama novinarima. Prijeti da će mijenjati zakon i da ćete vi novinari, kako sam ga ja bar razumio, da ćete vi novinari morati reći svoj izvor ko vam je dostavio podatke. To polako prelazi u diktaturu. To je ono Plenkovićevo mogu što hoću, kad je rekao. Samo ja mislim da mu neće to proći i da to Domovinski pokret sigurno neće podržati u sabornici, ali mislim ni svi razumni ljudi, saborski zastupnici, da neće to podržati. Zašto? Pa zato što ste vi novinari još jedino svjetlo u ovome mraku kriminala i svega što se događa. Da nema vas, za pola afera se ne bi ni čulo, niti bi se znao. Oni lako mogu iskontrolirati državne institucije, nažalost, pa i DORH i sudstvo, što ne bi smjeli. Što ne bi smjeli, ali potajno na stražnja vrata dođe se, odradi se sve. Da nema vas novinara, za masu stvari se u Hrvatskoj državi ne bi ni znalo što se tiče kriminala. Prema tome, ići na vas, da vi morate davati svoje izvore ko vam je dostavio nešto, po meni je to neprihvatljivo i to vodi u neka bivša vremena komunizma kad je se moglo privoditi koga hoćeš, a treba još da vas počnu tući, kada vas privedu na obavijest razgovor da priznate ko vam je izbor. Jel se slažete da su ti dijelovi spisa, kako kaže premijer, alat za političke obračune ili je to stvar nekog javnog interesa? To je stvar javnog interesa. Kakav alat za političke obračune? Političke obračune mi možemo voditi i to stalno oporba govori. 20 ministara, gospodine izborniče, gospodine Plenkoviću, ste promijenili vi. To je dovoljan razlog da odete jer ste pokazali da ste nesposobni, ne znate svoje najbliže suradnike izabrati, a kamoli nešto drugo. A ovo što dolazi iz medija za transkripte iz mobitela, to samo potvrđuje ovo što oporba cijelo vrijeme govori, da Andrej Plenković upravlja svim procesima u Republici Hrvatskoj, pa i od toga da se zaposli pripravnik u Hrvatskim šumama, da i to mora odobriti. Kad s takim banalnim stvarima se bavi, onda možemo misliti šta je sa aferom Borg, šta je sa aferom INA ili gdje su veliki novci u igri, da njega tu nema. Ja samo bih volio da smo ko Amerika, da državna odvjetnica, državni odvjetnik je u Americi natjerao aktuelnog predsjednika Amerike, Billa Clintona, da da svoju spermu, da usporede sa Monikom Levinski i sa Flekom na haljini, da se vidi da žena ne laže ili je istina. I ustanovili su da je istina. Zamislite koja je to razina, koju moć ima državni odvjetnik. Kamo sreće da u Hrvatskoj bar 50% ima. Da ne govorim da državni odvjetnik je sad ušao u Ameriku i Bidenu i Trumpu. Prema tome, ja bih volio kad bi naša državna odvjetnica mogla uzeti bar iPhone od premijera Plenkovića, pa da se vide te sve poruke koje se slivale prema njemu, da ona bar vidi, ne moraju novinari vidjeti, ne mora javnost vidjeti, da vidi što je tamo ima, ali nažalost to naša državna odvjetnica ne smije.